će i dalje, da utvrde točno o kojem, pouzdano da utvrde o kojem tipu bombe se radilo. Kad se to utvrdi, onda će oni koji vode ovu cijelu istragu, ja sam ovo namjerno pokazao sada da otklonimo sve ove konfabulacije koje postoje u eteru, obavijestiti o tome javnost, državno odvjetništvo je nadležno, a surađuju svi, hrvatska vojska, policija i drugi centri za vještačenje i stručnjaci koje će trebati konzultirati. Ono što je najbitnije, a ja sam danas nakon dolaska iz Dubrovnika bio i u našem središtu za motrenje i navođenje, dakle koji se nalazi u blizini Velike Gorice, dakle na jednom središnjem mjestu gdje su svi podaci koje naši radarski sustavi objedinjuju, da se i osobno prije odlaska sutra u Madrid i u Torrejon uvjerim kako izgleda to sve skupa na radarima, što se vidi, što se ne vidi, kakva je situacija sa letjelicama koje dolaze iz savezničkih partnerskih zemalja u odnosu na neki drugi zračni prostor. Informacije koje sam dobio su mi vrlo korisne. Ono što ću još jednom ponoviti, prema informacijama hrvatske vojske i svih koji su za to nadležni, nikakvu obavijest nismo dobili prije nego što je ta letjelica ušla u naš zračni prostor.